Sveti ekspedite, slavni mučeniče, zaštitniče hitnih potreba, dolazim ti s pouzdanjem i srcem punim nade. Izmoli mi milost. Ako je to na slavu Božju i na spasenje moje duše. Pohite mi u pomoć u ovom času potrebe i zaštiti me od svake nevolje i nesreće. Daj mi hrabrosti, ustrajnosti i snage da s vjerom prihvatim Božju volju. Obećavam ti, sveti ekspedite, da ću tvoje ime širiti i svjedočiti tvoju pomoć kako bi i drugi mogli primiti tvoju moćnu zaštitu. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen.